Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan rođendan želimo jednome Luki Crljen iz Beograda. Veliki je naš fan, bravo, hvala ti. Tako, dragi Luka, uživaj u svom rođendanskom danu. Sretan ti rođendan, da te radost i sreća prati i da ti se dobro dobrim vrati. Evo ga, uživaj u tom rođendanskom danu koji se slavi jedan dan u godini. Kad je lijepo, dragi Luka, uživaj, a loše zanemari. I kao što to upućujemo svim slavljenicima, sve što imaš da zadržiš, a što nemaš da ostvariš. Ovdje je sa mnom na sreću i prijatelj Slaven, koji će ti isto poželjeti sve najbolje za tvoj rođendan. Izvoli. Sretan rođendan Luki Crljenu iz Beograda i pridružem se čestitkama. Super, hvala ti, evo, dragi Slavene, a tebi Luka još jednom od srca sve najbolje. Lijepo proslavi svoj rođendan, neka bude lijepo, veselo, zabavno i kreativno. Oh. Znači, uživaj, dragi Luka, u svom rođendanskom danu, budi vesel, sretan, radostan i to je to. Lijepe ti pozdrave šaljemo u Beograd iz Hrvatske i to zelenog srca Hrvatske, Gorski Kotar. Uživaj sretno, proslavi svoj rođendan najljepše i najkreativnije i najzabavnije, tako da lijepo možeš uživati. Neka te radost i sreća prati i neka ti se dobro dobrim vrati. Dragi Luka, uživaj i sretno!